είναι το βασιλιάζει σε κάτσε κόστα πέντε μόστα. Η δάση άκτια νάρτισα, πιέζει νάρτισα, Da, danas u Mostaru obilježava da Narcisa, odnosno manifestacija pod nazivom Jedan Narcisa, jedan život. Javno poduzeće protivida Hrvatske zajednice Hercega Bosne Djede Mostar je glavni pokrovitelj ove manifestacije. Ja kao član uprave privrede i kao žena sam jako ponosna na tom činjenicu što smo dijelom ove manifestacije i što možemo pomoći. Sa odazivom. Pa evo, mogu dati nekakav svoj osobni komentar kako smatram da bi veće uključivanje osoba iz javnog života pomoglo ovakvim manifestacijama, odnosno kako bi za konačnicu imalo više izlečenje od ove bolesti. Pa je veći odaziv muškaraca, žena i mladi, stariji? Pa evo što je jučer mogu spomenuti da je jučer u Širokom Brijegu također bila nova manifestacija, također je Elektroprivreda bila pokrovitelj. Cure s terena koje su išle prodavati narcise su svoj nekakav slobodni komentar dale, pa evo ja ću ga malo prenijeti, da su muškarci pokazali više senzibiliteta. Evo, to je iskustvo Širokog Brijega, ovdje baš nisam previše pratila. Vi ste tam i sponzor. Mi smo pokrovitelj, glavni pokrovitelj ove manifestacije. S nama je u društvu gospođa Maja Mić, predsjednica udruge Novi pokret. Žena bolja u pokretu. Možete vam reći, jeste li zadovoljni da čitali s današnjim? Pa, jesmo. Ne možemo reći da nismo zadovoljni, vidjeli ste više i sami da je odziv od naših prijatelja i sugrađana, veliki od volontera, od mladih ljudi i ja sam ovdje oko morac hvaliti učenicima medicinskih škola i gimnazije koji zaista svaki put na našim manifestacijama daju podršku i bez njih te manifestacije sigurno ne bi bilo uspješne. Ovo je 11. red manifestacija Narcisa, posljedan je da Narcis je jedan život. Zbog čega je odabran mali Narcis? Jer on simbolizira, proljeće simbolizira buđenje, život i daje nadu svijesti, daje nadu oboljelima u bolje sutra preodložena od raka dojke. Prikupljena sredstva od prodaje Narcisa, znači isključivo su namijenjeni za održivost rada udruge, jer nažalost mi nemamo stalni izvor financiranja, svi volonterski radimo u udruzi. Evo i ove današnju ovu manifestaciju da nije bilo pokroviteljstva Elektroprivrede HZMB, nije ne bi mogli održati, znači sva prikupljena sredstva bit će potrebljena za održivi nastavak rada udruge i da za razne vidove pomoći ovih godalim ženama. Mi se sad već mislimo kako ćemo brošure naše, moramo štampati, već su nam pri kraju. To isto iziskuje jedan određeni dio novca, sve manje projekata na koje možemo aplicirati, ali ne dobijemo. A nema toliko ni grantova da možemo aplicirati. Znači, ovo su ta neka sredstva koja moramo. Vidjela sam po cijelom gradu ima volontera. Ima, svi su znači. Jeste. Imamo i dečki, ali to je u manjoj mjeri. Ali ih ima. Većinom je djevojaka. Dečki se nekako više javljaju kad idemo na ovu. Nisu na šetnju za pozdravljenje. To je Race for the Cure koja se svake godine u 10. mjesecu održaje. To su regionalne šetnje u Sarajevu. I te su šetnje znači partnerstvo sa 24 udruge u BiH i mi radimo ovdje te registracije. Sredstva idu za kupovinu prvih paketića za svaku novooperiranu ženu, sačicira i besplatne mamografske preglede, svaka udruga dobije jedan određeni broj pregleda. Mi, znači svaki put prilikom naših ovih manifestacija naglašavamo da naša država nema nacionalni program screeninga prevencije, nema nacionalni registar za maligna oboljenja na nivou države. Malo prije sam spomenula šetnju za ozdravljenje.
Znači, prošle godine od sredstava za šetnju kupljeno je 1400 paketića na nivou BiH i dijele se preko lokalnih udruga 24 godine. 1400 paketića je podijeljeno. Udruga Novi pogled dijeli paketiće za učilišnje kliničko Hvala vam puno.